Fordovi vodeći modeli u klasi gospodarskih vozila doživjeli su rekordnu prodaju i kontinuirani rast tijekom 2017. godine. Stoga je Ford već treću godinu za redom marka broj 1 u Europi. Prodano je 352.200 jedinica gospodarskih vozila marke Ford, što ukazuje na porast od 7,2% u odnosu na prethodnu godinu, ali i najveću ukupnu prodaju do sada. Tijekom godine povećan je volumen prodaje svih pet Fordovih gospodarskih modela. Fordova obitelj Transit, koju čine četiri modela gospodarskih vozila, postigla je rekordnu prodaju od 287.600 jedinica. Transit Custom je najprodavaniji kombi u svom segmentu sa sveukupnom prodajom od 123.100 jedinica, što je najveći broj do sada od lansiranja na tržište 2012. godine. Ford Ranger je najprodavaniji u pick-up segmentu, s najvećom prodajom do sada od 44.000 jedinica, što je 15,1% više u odnosu na 2016. godinu. Predstavljeni su i novi modeli, Transit Custom, Transit Connect i Transit Courier, kao dio revolucije proizvoda koja će obnoviti cjelokupnu liniju gospodarskih vozila u Europi tijekom narednih 18 mjeseci. Osvježavanjem cjelokupne europske gospodarske linije vozila Ford u idućih 18 mjeseci planira nastaviti pratiti postavljene rekorde u 2017. godini.